Pozdrav svima, ja sam Dženita i dobrodošli na moj kanal. Danas pravimo čokoladni kolač i za njega nam je potrebno 5 jaja, čaša ulja, čaša mlijeka, 9 kašika brašna, 3 kašike kakao praha, 7 kašika šećera i prašak za pecivo. Pa krenimo. Krećemo sa jajima. Jaja je potrebno umutiti, dovoljno je pjenjača, ne treba nam mikser. Zatim dodajemo ulje, mlijeko i šećer. I to sve sjedinimo. Kada smo to sjedinili, dodajemo suhe sastojke. Brašno, kakao i prašak za pecivo. Sve je potrebno prosijati. To polako sjedinimo u kompaktnu masu. Kada smo sve sastojke sjedinili, smjes prebacujemo u nauljen pleh i pečemo 30 minuta na 250 stepeni. Dok nam se biskvit peče, mi za to vrijeme pravimo čokoladni fil. Za fil nam je potrebno 1 litar vrhnje za kuhanje, 300 grama čokolade za kuhanje i 10 kašika šećera. Znači vrelo na vrelo ide. Najbolje ostaviti preko noći da se ohladi. I to je to, naš kolač je gotov. Ako vam se video svidio, podržite me jednim lajkom i pretplatite se na moj kanal. Do sljedećeg puta, lijep pozdrav!